šta Messi ima 6 Ballon d'Or. Ronaldo ima više golova. Čekaj, sad gledaj ovaj paket. Osjećam se baš kao on, kao da sam zatvoren u njegu. Kako to misliš? Pa znaš, nosi kad si zatvoren, kad ne možeš biti svoj. Već se drugi negdje nose. Pa tako se i osjećam. He, dečki, a da uključimo malo mašte. Kako misliš mašte? Pa ne baš samo maštu, mašta je stvarnost. Što ti je sapalo na pamet? Pa zamisli se da ste paket količina koga veseli, to je Božić, neku siromašnu obitelj. Da, i zamisli se da ste u rukama volontera. Zamislite. Pa da, ekipa, ali nemojmo samo maštiti, već idemo to i stvarno učiniti. Naravno, poštivajući epidemiološke mjere. Dubrovnik će i ove godine po 14. put podijeliti radost Božića. I to s potrebitim obiteljima iz potresom stradalog Čučerja kod Zagreba. Uključite se i vi. Donesite paket nekvarljive hrane i higijenskih proizvoda. Napile u subotu 19. prosinca od 9 do 16 sati i u nedjelju 20. prosinca od 9 do 13. Vidimo se na pilama.